Pozdrav svima ljudi, ja sam Angry Angelo i dobrodošli u moj novi video. Danas nemam pojma šta ćemo radit, ali vidjet ćemo. <laughs> uglavnom da, znači prošli smo 10k subscribera, znači 10.000 ljudi, what, znači. Kao prvo, hvala vam puno, ja uopće nisam ono očekivao da ćemo doći tako brzo do toga, stvarno nam hvala puno i fora je u tome što sam ja trebao napraviti neki specijal za 10.000 subscribera. E sad, um, to je trebala biti pjesma, no fora je u tome što nije gotova, tako da onda ništa od toga, ništa od pjesme. I onda sam razmišljao šta bi mogli nešto drugo napraviti pa sam onda napisao i objavio ovu tu objavu i još uvijek nisam smislio ništa. Tako da ćemo uh, pročitati uh, vaše komentare na ovo tu, pa da vidimo šta ste sve pisali, kakve ideje da radim za 10.000 subscribera, pa da vidim možda ima nekih dobrih ideja, tako da onda možemo krenuti sa čitanjem vaših ideja. No prije nego krenemo, zamolio bih vas da lajkate video ako vam se svidi uh, i subscribe se ako niste, tako da ono idemo na 100k. <laughs> bravo, došli si do 10k, već ti hoćeš 100, bravo. <laughs> Uglavnom, ajde, ajde da stavimo... Uh, najpopularnije komentare pa da vidimo šta ste pisali. Ok, ok, već vidim, znači evo, face reveal, face reveal, opet face reveal, još jedan face reveal, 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 ima vas, ima vas jako puno koji ste pisali za to. Pokaži facu, da, dobar prijedlog, pokazao je sto puta, to valjda misli na Instagram, pošto tamo me jedino možete vidjeti kako izgledam, a evo ga i ovaj je napisao, ali ljudi, su videa imate Instagram na kojem doslovno izbacuje slike. Tak da ljudi, aha vidi ovo, face reveal, nemoj, imamo Instagram da vidimo kako izgledaš. Ali to onda neće biti face reveal, već samo face hang, pošto realno face reveal je već na Instagramu i to je to. Ali dobro, da vidimo neke druge ideje. Umjesto pjesme može za 10k specijal biti stream sa FaceCamom. Ja bi napravio live stream sa face možda čak i video, mada je to ekstra editiranje, ali nema veze, potrudio bi se za taj jedan video. Ali nemam kamer i ono, ne, ne, da mi se kupiti to, tak da. <laughs> sa blodom snimaj za specijal, e to nije loša ideja, to je dobra ideja, ali moram ga nagovorit. 24 sata live stream, čovječe pođe da umrem. <laughs> Snima specijal sa Bloodmasterom u GTA ili napravi facecam. Sviđa mi se ta ideja sa Bloodmasterom, već sam rekao i možda čak i bude, na šta? Probat ćemo. Giveaway neki, pa može i to, ali ne znam šta bi mogo. giveaway away sam, giveaway sam, jel se to tako kaže? Uglavnom stavio sam na giveaway GTA 5, par akaunta i nemam pojma šta bi sad mogo. Dajte neke ideje. Samo lagano dalje i samo flex. Samo flex, samo flex, samo flex. Snimaj opet GTA 5 online, molim te. Biće, biće GTA 5, nemajte se To Toga će možda biti najviše na kanalu, tako da ono, spremite se samo. Možda neki ogromni raid u GTA na nekoga. Ogromni raid na nekoga u GTA. Ne znam šta bi to trebalo bit, ali dobro. Može ovako, ja ti se izvinim za to, a ti se sub... <laughs> Nabavit kameru i zezanje na omegle ja Napravi neki skup u GTA 5 i ako to budeš pravio napiši mi u komentaru tvoje ime da te dodam. Znači evo moje ime je ovako, znači crtica, Angry Angel crtica je sve spojeno sa crticama i to je to. I sad fora mi je ova ideja, napravi neki skup u GTA 5, ali ne znam kako ćemo to izvest. Moramo još vidjeti, ali ono zanimljivo, zanimljivo, zanimljiva ideja. Evo nešto što bi mogao iskoristiti kao specijal za 10k. Stavi ovaj komentar u video. Eto ga ljudi, našli smo pravi specijal, evo ga, mislim da je to to. I to je to onda. Napravili smo evo ovaj specijal za 10k, završili smo video i to je to. I by the way, došli smo do kraja. To su svi komentari. Da, evo ima ih 59. Nije ni čudo da smo tako brzo prošli. A ovdje tu ima ih 152, ali tu nema nikakvih ideja za specijal, već samo čestitke i ovo ono, tako da hvala svima na čestitkama i naravno hvala na 10k suba. Ali dobro ljudi, to je to, malo je kraći video, nismo ništa ono sad pretjerano radili, tako da je to to. Tako da hvala puno na gledanju, ako vam se svidio video, stavite like, šerajte video, subscribeajte se. I to je to, vidimo se u nekom sljedećem videu, a do tada, pozdrav!